Obitelj Petrović se nedavno iz Velike Gorice preselila u Zagreb i djeca su im krenula pohađati nove škole. Maja ove godine završava 8. razred, što znači da će ocjene koje dobije na kraju uvelike utjecati na njezin upis u srednju školu. No Maja u novoj školi nije najblistavije počela. Ocjene su je uglavnom loše, a neke su čak i negativne. Novo nastala situacija jako brine Majinog oca Ivana. Nakon svađe s profesoricom, Majinog oca Ivana posjećuje policija. O, gospodin Petrović? Da, jesam. Možemo ući? Da, izvolite. Naravno da sam se posjećao s gospođom Lončar, ali nisam zaključao podrug. Pa nisam ja jedini roditelj koji ima problema sa njenim ocjenjivanjem. Gledajte, vi uopće niste dobar, ni profesor, ni pedagog, a vaši kriteriji su mi krajnje čudni. Nemojte se vi meni prijetiti, ne, ja sam dosta stara da znam dosta sve pedagoške principe. Ne, svaki dan radim sa djecom, nemojte mi se prijetiti, molim vas izađite van. Gospodin Petrović mi je zaprijetio da mi neće dopustiti da njegove kćeri dam dvojku. Nakon nastave razgovaraju s menom kao luđak. Sljedećega dana, kad sam išla u podrum po bicikl, naprosto je zatvorio vrata i ugasnio svjetlo. Kako profesoričin mobitel u podrumu nije imao signala, ona je iz podruma oslobođena tek sljedeće jutro. 16 sati bila sam zatvorena u toj mračnom podrumu. A prije toga mi je bacio papirić u glavu sa porukom: moje dijete mora ići u gimnaziju. Tako opasna osoba trebala bi završiti iza rešetaka. Naravno da sam ga prijavila zbog oduzimanja slobode. Mislim da nije bilo u redu to što se Ivan otišao svađati sa Majinom profesoricom zbog njenih ocjena. Ali to da ju je zaključao podrum, to ne mogu vjerovati. Maja je zbog navodnog prijestupa svoga oca isključena iz društvenog života. O njoj su počele kolati razne priče i vicevi. Svi me izbjegavaju, čak su mi zaključili školske WC. U ovoj školi mi je stvarno grozno. Ni prije ovog stata mi nije bilo puno bolje, ali sad je stvarno nepodnošljivo. Maja više uopće ne želi ići u školu. Ja ne znam što da radim. Ivan će morati poduzeti neke mjere jer će dijete imati ozbiljne posljedice i traume. Ja ne znam kako ćemo to riješiti. Dva dana kasnije, Maja Petrović ponovno ima problema u školi. Dolazi kući i odmah se zatvara u kupaonicu. Njezina majka Lidija i brat Marko su zabrinuti i pokušavaju utješiti izbezumljenu tinejdžericu. Majo, što je bilo? Majo, vidi šta su mi napravili glupeljačke. Cijeli su mi danas vesu zalili kakao. Ajoj. To mi je najdraža vesa, ne mogu vjerovati da su to napravili. Koje budale. Joj, zašto su to napravili, ha? Zašto? Iz istog razloga zašto me svaki dan maltretiraju zbog tati njegove gluposti šta radi. Pa dobro, ja ću to srediti. Niko se nije danas htio sa mnom družiti na tjelesnom, svako je svoju ekipu imao, jedino sam ja ostala sama. Ne želim više ići u tu školu, žao mi je. Pa čekaj, molim te, sve ćemo to srediti, ne možemo sad mijenjati školu. Pa ti znaš da tvoj tata to sigurno nije napravio, Mario. Čekaj, kako ti možeš biti to sigurno? Pa dobro znaš kako je tata. Mogu, znam kako je tvoj tata nagao, ali tu glupo sigurno nije napravio. Mislim da bi stari mogao biti taj. Uopće me ne bi čuvalo da se dokaže da on zaključuje tu propu. Mislim, kako on kući pljuje po njoj, fakat ti ne može smisliti. Sljedeći dan, Ivan odlučuje ponovno pokušati razgovarati s Majinom profesoricom, no čim ga je vidjela, postala je izbezumljena i ljuta. Ma, ostavite me, ne, želim na miru, samo razgovarati, dajte da razgovaramo, pa u pitanju je moja kćer. Nije u pitanju samo podrug, pa i drugi roditelji se žale na vaše ocjenjivanje. Pa dobro, znate što hoćete? Pa želim razgovarati s vama. Pa znate što se događa s mojim djetetom? Prije dva dana su je zaključali u kupaonicu. Jučer su je zalili kakaom. Niko od vas i vaših kolega nije učinio apsolutno ništa da to prestane. To je dijete u osjetljivoj dobi koje je promijenilo sredinu. Nasilje čisto nad djetetom, ocjene i još me optužujete da vas zaključavamo u podrum. Pa ja s tim nemam nikakve veze. Vi ste sami za to krivi. Izmišljate i lažete. Ma molim vas, hoćete mi pomoći, ponovno me napadate. Ništa se ne događa, želim razgovarati s profesoricom Lončar i to je sve. Ma dajte, nemojte gospodine Petrović. Ovako me niko nije maltretirao. Idite, ostavite me na miru, bit će još gori problema. Idem, da, naravno da će biti problema i još ćemo se vidjeti i razgovarati. Maja može biti sretna da će dobiti dvojku, pozitivnu. I tu sam popustila. Žao mi je, ali smatram da učenici moraju zaslužiti svoje ocjene.
Dan nakon ispada pred školom, Lidija odvodi čer na farmu konja, gdje Maja i njezine prijateljice uče jahati. No Stelina majka nije više oduševljena Stelinim i Majinim prijateljstvom. Ajde, bok, mama. Ajde, bok. O, dobar dan, gospođo Mihalje, kako ste? Gospođo Petrović, imam vam nešto za reći. Da? Moja Stela i vaša Maja se više ne mogu družiti. Kako, molim? Ne želim da više uopće dolazite ovdje jahati. Ma zašto to? Zašto ne bi smjeli dolaziti? Odmah sam znala da vaša Maja nije dobro društvo za moju Stelu. Ma nemojte, a zašto moja Maja ne bi bila više dovoljno dobra za vašu Stelu? Nakon onoga što je vaš suprug napravio, to je sramota. Ne želim se više družiti s vašom obitelji. Moje dijete se neće družiti s nasilnicima. Nasilnicima? Ma što vi to govorite? Kakvi smo mi nasilnici? Pa mi smo sasvim obični ljudi. Što vam je? Sam Bog zna da je vaš suprug sve samo ne nevin. Još jučer mi je gospođa Tušek ispričala što se dogodilo pred školom, što je napravio. Ta gospođa Mihaljek je jedna obična, arogantna g***a. I to novopečena bogatašica vjerna žaljina, koja bira društvo za svoju kćer. Ona je zbilja odvratna. To su bili moje najbolje prijateljice, sad se ni oni više ne žele družiti sa mnom. Želim se vratiti u Veliku Goricu gdje su moji najbolji prijatelji bolji nego ovi kreteni. Dok Maja i Lidija odlaze s ranča, Ivan je na ispitivanju u policiji. Čak i ovdje, Ivan žestoko poriče da je zaključao profesoricu u podrum. Gospodine Petrović, vas se tereti za kazneno djelo protupravnog oduzimanja slobode. Je li vam to jasno? Kao dokaz, imamo poruku. Zato vas molim da mi date udarak vašeg rukopisa za grafološke analize. Nema problema, vrlo rado ću to napraviti. Dovolite papir. Tretiraju me kao nekakvog kriminalca. Pa od svih ovih situacija koje mi se događaju, najzadnja na pameti mi je bila ta babetina. Ujedno će nam trebati otisci vaše prstiju. Otisci mojih prstiju? Pa za što? Gospodine Petrović, mi ovdje vršimo analizu dokaza. Zato vas molim da surađujete. Ukoliko otisci prstiju na papiru ne budu vaši, to bi vas moglo osloboditi sumnje. Ok, ako će to pomoći, idemo i to napraviti. Idemo u drugu prostoriju napraviti to. Može. Tužiteljstvo je pokrenulo istragu protiv gospodina Petrovića, no bez obzira na sve, ako je zaista nevin kao što tvrdi, materijalni dokazi bi mogli ići u prilog. Situacija u kojoj se Ivan nalazi vrlo je teška, ali ono što mu najteže pada je nepovjerenje njegove vlastite djece. Mislio sam da će ti ova promjena sredine doći dobro, da ćeš upoznat novu ekipu, da će biti sve ok. Mislim, nisam očekivao da će ovo ovako ispasti. E, Majo, gdje je ona knjiga koju sam jučer čitao? Tu ti na stolu. Marko? Da? A kako je tebi u školi? Užasno. Zašto? Zato što su ovdje svi nabrijani. Gorica je ekipa bila puno normalna. Teški iz mog razloga su totalno arogantni. Umišljeni su i stalno me zezaju da smo seljačani. Majo, gledaj. I ako ne upadneš u gimnaziju, nije kraj svijeta. Upisat ćeš se u neku drugu školu, popravit ćeš ocjene i onda ćemo naći nekakav način da se upišeš u neku drugu školu i sve će biti u redu. A ne znam, možda moji profesori stvarno imaju pravo. Možda jednostavno sam došla iz provincijske škole i nisam spremna za gimnaziju. Nemoj uopće spominjati provinciju. Gorica je grad kao i Zagreb i nema tu nikakve provincijske razlike. Vidjet ćeš da će sve biti u redu. Smiri se, molim te, sve će biti ok. Ovo je grozno. Čisti snobizam. Najgora stvar je što to sve uništava samopouzdanje moje djeci. Dva dana kasnije, isključenu obitelj, profesorica i dvije zabrinute majke pozivaju na razgovor u školu. Mi smo došli ovamo kako bi zaštitili profesoricu Lončar da je ponovno ne bi nešto napravili. A, ona te zahvaljuje. Baš krasno. I baš ste se vas dvije našli kao dežurne dušebrižnice da zaštitite gospođu Lončar. E pa, drage moje, ja vas uvjeravam da moj suprug i ja nismo nikakvi agresivni ljudi. Tako što? Da. Jako dobro, da. Ja znam kako ste vi agresivni. Ma gospođo Mihaljek, molim vas, poštedite nas vaših komentara. Žao mi je što sam u ovo morala uplesti i druge dvije majke, ali netko mi je morao pomoći obuzdati gospodina Petrovića. Posljednji put vam kažem, gospođu Lončar nisam zaključao u podrum. I o tome više ne želim raspravljati. I još nešto, ako je moj suprug kriv, on će zato snositi konsekvence. Ja sam ga vidjela. Ma vi ste, ma gospođo Lončar, osim toga, to je bullying. Vi ste dozvolili da nad mojim djetetom rade, da ga maltretiraju, da ga zlostavljaju. Pa mi bismo vas zbog toga mogli tužiti. Je li vama to jasno? Uopće. Krivi zbog toga. Ma nemojte, idemo. Ne. Ajde, idemo, Ivane, nemamo. Ja sam vas vidjela. Ma gdje ste me vidjeli?
Tog utorka sam vas vidjela kako ste projurili oko škole. U utorak nisam... Što se pitala tko vam je dao vozačku dozvolu. U utorak nisam bio ni u blizini. U ponedjeljak je bio razgovor sa gospođom Lončar, ne izmišljajte, laže. Ma si vidjela sam vas, nisam sanjala. Vi sebe nazivate civiliziranim građanima. Ma idem, ajde. Obične trajčane koje žive tuži život. Ajde, idem, dobro, dobro. Doženja. Ajde, doviđenja. Koja? Koja katastrofa? Be si ti to čuo? Ti to zovu život u metropoli, ha? Ne, ma to je skup ludih žena. Ma Ivan... Pa ja sam ti lijepo rekla. Molim te da sačekamo rezultat policijske istrage. A ti si sad još sve zakomplicirao. Do kada čekam rezultat policijske istrage? Pa dobro si čuo. Dijete je u pitanju, išao sam razgovarati sa profesorom. Pa dobro si čuo što ova luđakinja tvrdi? Pa izmišlja je laže. Znači, toga dana vozio se oko škole. Laže, ma nemoj, spilja. Da, laže. A otkud Mihaljekici ta ideja da si se ti baš toga dana vozio oko škole? Zato što laže. Ma nemoj. Da, u utorak uopće nisam prolazio odavlje. Pa dobro, ćeš ti meni reći gdje si ti bio? Oho, sad je počela i tvoja istraga. Ma nemoj. Pa dosta mi je ovih baba ovdje i policije i cijele te priče, sad si ti još počela. Zašto mi ne možeš reći? Pa daj, pa daj, molim te, reci mi gdje si bio toga dana. Okay. Ivane, pa stani! Ivan izbjegava da mi kaže gdje je bio toga dana u to vrijeme. Čini mi se da mi nešto skriva i da mi laže. Ja još uvijek ne mogu od njega izvući što je to. I u cijeloj toj priči nešto mi je vrlo sumnjivo. Sljedeći dan, 44-godišnjaka peče savjest. Nije sretan jer je svoju ženu ostavio samu u školi, pa se ona morala sama pješice vraćati kući. Došao sam ti se ispričati za ono jučer, mislim, stvarno sam pretjerao. Ma dobro, bolje da se ispričaš nekad nego nikad. U svih ovih 15 godina nisam imao problema nikakvih sa suprugom, nikada se nismo sukobljavali, ja zapravo nisam nikad ni poklonio cvijeće. Poklonio sam je cvijeće dva puta i to kad su se djeca rodila. Nakon što se ispričao supruzi, Ivan otvara kovertu s kaznom koju je zaradio jureći po gradu. Nije bitno koliko ću platiti, nego je bitno da se moram malo obuzdati. Jer od svoje jurnjave ću na kraju ostati bez vozačke dozvole, a znaš da bez vozačke dozvole nema ni posla. Dobro, gdje su te uhvatili? Ma ne znam gdje su me uhvatili, pa znaš da sam po cijelom gradu cijeli dan. Dobro, ajde, idi, molim te u kuponu, malo se sredi. Ok, evo me, budemo nešto jeli. Isuse Bože, što je... Pa ja ne mogu vjerovati. On je točno tog utorka snimljen radarom kako se vozi ispred škole. On meni prešućuje. Dakle, izgleda da on ipak ima nekakve veze s tim. Ivane! Ivane, molim te! Daj, dođi, molim te ovamo. Što je pa bilo? Pa jesi ti vidio ove snimke? Ne, nisam ih vidio, vidio sam da su me slikali. Šta, u čemu je problem? Ma da, slikali su te, čovječe, datum, mjesto i vrijeme. Slikali su te oko tog školskog igrališta. Okej, okay, pa šta, moglo se slučajno dogoditi da sam prolazio odavde, to je problem. Ma nemo, slučajno. Pa slučajno, pa znaš da se vozim svim ulicama u gradu i šta sad, možda sam prošao odavde. Jo, Ivane, pa što se to događa? Ja ne događa se ništa, sve je okej, okay, vidjet ćeš, sve će biti okej. Smiri se, Lidija, sve je okej. Okay. Želim se pomiriti sa suprugom i evo nje opet s nečim. Što je ovo? Ja ne vjerujem da mi se ovakve stvari događaju, ovo loš horoskop, što je ovo? Ja moram otići u njegovu radionu i moram vidjeti što se dogodilo točno toga dana u 14.20. Lidija odlazi na tajni zadatak. Odlazi u Ivanovu bravariju, koju je naslijedio nakon nedavne stričeve smrti, zbog koje su se na kraju krajeva i doselili u Zagreb. Ondje pokušava saznati više informacije od Ivanovog zaposlenika. Došla sam te pitati nešto u svezi Ivana, znaš? Njega su snimile policijske kamere da vozi prebrzo oko Majine škole, pa me sad zanima, da li ti znaš gdje je on bio utorak popodne poslije 13 sati? Ali da, čuo sam, bila je policija ovdje, čuo sam što se dogodilo. Aha, znači bila je policija i ovdje. A reci mi, molim te, pošto on šuti, ne želi mi ništa reći, da li ti znaš s kim je otišao, mislim, s kakvom mušterijom, s kojom, tko je bio s njim? A, otišao je s nekom mušterijom, ne znam, nija točno. A, ne znaš. Oprosti, molim te što sam te prekinula u radu. I idem nešto samo u ureda, vidim... Vratit ću se, ajde molim. Malo mi je čudno što me šefova žena došla ispitivati. Ne znam. Ne znam zašto. Možda ovdje nešto piše. Aha, evo ga.
Utorak, 13 sati. Zadnji termin. Isuse Bože. Pa njega su snimili u 14.20. Pa znači on imao dovoljno vremena. Ne mogu vjerovati da je on to napravio. Ma to ne može biti. Pa nije valjda toliko luta čovjek. Isuse Bože, pa što mu je? Što radi on? Svjesna što radi. Petar očito zna mnogo više nego što mi je rekao. On i Ivan su jako bliski. Zato sam ja otišla i pogledala rokovnik da vidim koliko je posla imao toga dana. I zato ću sad sve saznati. Bračni par Petrović želi se opustiti uz večeru, no i to će im pokvariti nenadani susret. Izvolite pismo za vas, gospodine. Za mene. Da, za vas. Kako pismo? Čekaj da vidim. Daj da vidim šta je. Poštovana Daj. Gospodo Petrović, želimo da se odselite, pronađite neki drugi stan u našem susjedstvu. Više niste poželjni. Pa što je? Kakve su ovo gluposti? Znaš šta, meni je tebe već dosta. Otkud vam pravo da to pišete? Ovo je, maltretiraš nas na sve moguće načine. Pa daj, u čem je problem? Pa nije problem u ničemu. Mi jednostavno ne možemo dozvoliti da kriminalci žive u našoj zgradi. Kriminalci? Da, ja sam kriminalac koji vas dvije. Ma tko vas uopće pira? Po čemu vi to govorite? Primitivke, što pišete to gluposti? Jezne i snubovi i ne znam šta vam je. Vježnice. Pa ne... Deraću se, dobre, zašto se ne bi derao? Pa ne, niste nam vi kupili stan pa da možete određivati gdje ćemo i kako živjeti. Mi moramo misliti na našu djecu, na nikoga drugoga. Pa je, na vašu djecu, ne morate misliti na tuđu djecu i druge obitelji kako živjeti. Samo ste se opomili na nas. Evo. Ajde, Ivane, neću. Ovo ću iskoristiti na policiji, zabranit ću vam pristup. Samo dajte, slobodno. Da, vidjet ćete vi ovo. Pa, vjerojatno je i tuče, sigurno. Ne mogu vjerovati što se ovo događa, kao da se čitav svijet okrenuo na opačke. Pa živjeli smo tako normalno u Gorici, nismo nikad imali nikakvih problema sa susjedima, vrata nismo zaključavali. Ovo ovdje je totalno ludilo, kao da su svi pukli. Ja ne znam što i kako dalje. Ivane, gledaj, meni je sad stvarno dosta sve tog cirkusa. Moramo razjasniti neke stvari. Što imamo razjašnjavati? Vidi, ja sam bila u Bravariji. Bila si u Bravariji? Da. I vidjela sam tvoj rokovnik. I moj rokovnik si gledala. Da. I tamo piše da ti nisi imao nikakav sastanak u 14 sati sa nikakvom mušterijom. Čekaj, počela si me i špionirati. Ma nisam te počela špionirati. Osim toga, razgovarala sam i s Petrom, a čini mi se da i on nešto mulja. Da. Šta, nije dosta ovog svega što se događa, nego sad imamo i mi problem nekakav, jel? Da. 100 puta sam ti rekao da sam od jutra do na večer bio s mušterijama. Pa nisi... Prestani! I nemoj me više lagati, praviti budalu od mene! Lidija, stani! Ma šta je ovo, ljudi dragi? Ma ne mogu više ove stvari podnositi, mislim, dosta. Bila sam sretna kad smo došli ovamo. Mislila sam, novi ambijent, novi ljudi i Ivan je konačno sam svoj šef. Ali ovi ljudi se čudno ponašaju prema nama i ne znam da li da ih krivim kad se Ivan čudno ponaša. Idile očito kratko traju. Kako bi napokon dobila cjelokupnu sliku, Lidija odlazi na privatnu adresu profesorici iz osnovne škole i želi s njom razgovarati. O, gospođo Petar, što vi radite ovdje? Pa, htjela sam malo razgovarati s vama ako ikako moguće. Pa dobro, nemam baš puno vremena i ne volim kad me roditelji od mojih učenika maltretiraju, ali već kad ste ovdje i to bez supruga, što mi imate reći, što želite reći? Pa znate reći? Što, htjela sam vas pitati, da li ste vi izbilja vidjeli moga supruga da vas je zaključao u podrum? Joj, gospođo Petrović, nema sumnje da me je zatvorio jer mi je prijetio dan ranije. Dobro, ali... A i ta ceduljica koja me je bacio na glavu, to je isto kao da sam ga vidjela jer mi je rekao to isto dan prije. Meni je zbilja važno da li ste vi njega osobno vidjeli da vas je on zaključao u podrum. Mislim, i zbog te ceduljice, i zbog svega. Molim vas, recite mi, da li ste ga zbilja vi vidjeli vlastitim očima? O, moj Bože, gospođo Petrović, najbolje bi bilo da on prizna gdje je bio. Da riješimo tu glupost i da konačno krenemo dalje. Ovo je očiti primjer isfrustrirane profesorice koja je sve to izmislila i uopće nije vidjela moga supruga. I to nije točno. Ivan odlučuje Lidiji priznati istinu. Nije više smisla da ti lažem. Da? Marko ima sve više problema u školi. Samo zato što sam iz Gorice, ponaša se prema meni kao da sam glup. I to je razlog za tučnjavu. Molim, ti mi se javiš. Pa ti zaključi majinu učiteljicu podrobno, jel se to već zaboravio? Lidija posjećuje Ivanovu prijateljicu. Vi ste gospođa Radić, zar ne? Da, ja sam. E pa ja sam gospođa Petrović.
i nas dvije bi imale o čemu razgovarati. Lidija i Ivan Petrović sa sinom Markom i čeri Majom preselili su iz Velike Gorice u Zagreb. Maja pohađa 8. razred i ima problema s prilagodbom i profesoricom iz matematike. Mislim, ne mogu ja dati nešto što ona nije zaslužila ili ocjenu sažaljenja ili veću ocjenu da bi se upisala u gimnaziju. Njen otac u dobroj namjeri odlazi u školu na razgovor s profesoricom, no dolazi do svađe, te dan nakon toga profesorica optuživana da ju je zaključao u podrum. On to opovrgava, ali ne želi ni reći gdje je bio u to vrijeme. Dobro, ćeš ti meni reći gdje si ti bio? Oho, sad je počela i tvoja istraga. Pa nemoj. Maju u školi sve više počinju izbjegavati i kolege i prijateljice, a njen otac dobiva poziv na policiju. Gospodine Petrović, vas se tereti za kazneno djelo protupravnog oduzimanja slobode. Je li vam to jasno? Na putu prema kući, Lidija prima poziv od školskog psihologa. Zabrinuta je za njezinu kćer Maju i moli ju da sutra dođe na razgovor u njezin ured. Ja sam se našla zaista u neizglednoj situaciji. Problem je u tome što su se do sada već dvije nasljednice požalile na vašu kćer. Dvije? Da. Nažalost, ja sam primijetila da se s Majom nešto čudno događa. Ali koliko vidim, ona je bila odlična učenica u prošloj školi. Ma da, je bila je odlična. Ali gledajte, ona se osamila, ne druži se s drugom djecom. Naša tajnica ju je našla kako sjedi na podu i plače. Ma što ste rekli, sjedi i plače? Pa nije mi o tome uopće ništa ne govorila, inače mi sve govori. Ali, da li je kod vas doma sve u redu? Ma sve je u redu, vjerujte mi. Nije uopće u tome problem. Problem je u profesorici Lončar što je ne da priliku da se prilagodi novoj sredini. I ne možete zamisliti kakvim smo šikaniranjima izloženi i mi i Maja od strane profesora i od strane roditelja iz Majinog razreda. Osmi osnovno je vrlo stresan za sve učenike. Oni nastoje dobiti što bolje ocjene kako bi se upisali u željene srednje škole. Ali mislim da postupak roditelja, što su ju Maju preselili k nama u sred osmog razreda osnovne škole, baš nije bilo pametno. Mi ćemo učiniti sve kako bi djetetu omogućili da završi svoje školovanje. Ja sa profesoricom Lončar uopće ne mogu uspostaviti nikakvu komunikaciju, vjerujte mi. Mislim, vi niste ništa krivi u svezi toga, ali hvala vam što ste me uopće zvali da dođem na ovaj informativni razgovor. I vjerujte mi, ja ću sve učiniti da pomognemo Maji, mislim doma, ali morate i vi. Naravno, ja sam tu i kao škola učinit ćemo sve da se Maja dobro osjeća i da se prilagodi ovoj situaciji. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Doviđenja. Hvala, doviđenja. Jako me brine ova situacija u svezi Maje. Dijete od svog tog stresa jedva da nešto i jede. Muči ju cijela ta situacija i u školi, prijateljice se ne žele igrati s njom, a i ova situacija doma između mene i supruga, to ju jako muči. To mora jednostavno prestati. Tri dana kasnije, 40-godišnjakinja prati supruga u policijsku postaju, gdje će čuti najnovije rezultate istrage. Gospodine Petrović, nakon rutinskog pregleda smo ustanovili da ste bili snimljeni radarom u blizini škole. Da, dobio sam to pismo i dobio sam sliku i slučajno sam prolazio tom ulicom. Slučajno ne, ali je dokumentirano da ste bili u blizini škole. Dobro, a što je sa onim uzorkom rukopisa i otiscima prstiju? Što se tiče otisaka prstiju, nismo našli ništa sumnjivo. Jesam rekao. A rukopis? Laboratorij je zaključio da je poruku pisao ljevak, a vi ste pisali desnom rukom. Zato ću vas zamoliti da ponovo napišete lijevom rukom. Nema problema, samo ne znam kako ću to napisati lijevom rukom. Napišite sada lijevom rukom ovaj tekst. Moje dijete ima pravo ići u gimnaziju. Točno ovdje. Ivane, ja mislim da bi mi trebali uzeti odvjetnika. Ma kakvog odvjetnika, vidiš da ne mogu pisati lijevom rukom i ostalom nemam nikakve veze sa cijelom ovom situacijom. Ma bit će problema. Neće biti nikakvih problema. Evo, ja sam napisao što sam imao. Ako nemate dodatnih pitanja, to je za danas sve. Hvala vam. Svako dobro. Doviđenja. Ivan je s velikom mukom napisao traženu rečenicu na papir. Ivane, molim te, sačekaj. Ma što imamo čekati? Daj, zar mi ne bi zbilja mogli uzeti tog odvjetnika? Da, plaćam odvjetnika zato što nisam kriv i zato što nemam veze s ničim. Pa šta je tebi? Dobro, onda mi reci gdje si bio taj dan. Možda ta mušterija može posvjedočiti gdje si bio. Pa bio sam sa mušterijom i to je to. Dobro, bio si. Reci mi s kim si bio da znamo čemu se radi i da nam ta mušterija pomogne. Ajde, molim te, reci mi. Gle, nema više smisla da ti lažem.
Da. Već sa razgovorom sa policajcem sam primijetio da su stvari malo počele izmicati kontroli. E sad, ne znam kako Lidi reći istinu. Bio sam sa kod mušterije i poslije toga sam bio sa njegovom ženom. Pa dobro, bio si s njom, razgovarao si o poslu, pili ste kavu, što je bilo, što? Ne, bilo je nešto drugo. Što je bilo? Što mi hoćeš reći, Ivane? Ivane, ja ne mogu vjerovati. Reci! A oprosti mi, dogodilo se samo znači, jednom, to je bila obična prevarim avantura. Znači, prevarim se, jel? Obična avantura, dogodila se samo jednom. Ma fuj, kako si! Ma odvratan si, me čuješ? Odvratan si! Daj, kako si mogao lagati? I meni, i policiji, i školi, svima si lagao. Pa ti si nas obmanjivao. Pa kako te nije sram? Ma odvratan si, gadiš mi se. Ma što da ti oprostim nakon 15 godina braka? Fuj! Fuj! Lidija! Mislila sam da će mi pozliti kad mi je Ivan rekao za tu katastrofu, za tu ženu. Pa još uvijek mi je mučno od same pomisli na to. Ne mogu vjerovati da je takav. Upoznao sam Anđelu kad smo išli postavljati nove brave u njihovu ordinaciju. Poslije toga smo otišli na kavu i jedna stvar je vodila drugoj. Bravar Ivan Petrović priznao je svojoj ženi Lidiji da ju je prevario. Od tada njegova supruga odbija pričati s njim. Daj, volim te, isključio si se, laž da razgovaram. A o čemu da razgovaram? Znaš dobro o čemu da razgovaramo, razgovaramo o cijeloj ovoj situaciji. Znam. Hoćeš ti meni reći koliko puta si ti bio sa ovom dotičnom gospodičnom, Jedan jedini put i rekao sam ti, priznao sam ti jedan jedini put i bila je totalno bezvoljna avantura. A da li bi ta dotična gospodična mogla doći na policiju i dati svoj iskaz, Da, to je tako jednostavno. Samo trebamo otići kod njenog muža, dogovoriti se da njegova žena ode u policiju, dati iskaz kako je za vrijeme dok je Majna učiteljica bila zaključana u podrum, ona bila sa mnom u krevetu. Šta misliš da je to tako jednostavno? Pa ta žena ima obitelj, ordinaciju, pa nemoj. Jeli, ma tebi je stalo do nje i do njene obitelji, Ne, nije. A do nas ti nije stalo. Stalo. Pa jesi ti svjestan kroz što mi prolazimo, čovječe? Da, jesam. Je, jesi, vidim kako si svjestan. Bog, Marko! Markić, šta je? Ma što se dogodilo? Ma vidiš što ima na obrazu. Što je bilo? Ma ništa, nešto sam zakačio s nekom ekipom. S kim si se zakačio? Ma nije bitno. Pa kako nije bitno, reci što se dogodilo? Pa moraš nam reći. Samo zato što sam iz Gorice, ponaša se prema meni kao da sam glup. I to je razlog za tučnjavu. Molim, ti mi se javljaš. Pa ti zaključio Majinu učiteljicu podrug, jel si to već zaboravio? E, nemoj tako sa mnom razgovara, znaš da nisam to napravio. Marko! Ma jesi vidio? Ma imaju pravo, imaju pravo da se tako ponašaju. Pa ti si jedan običan munjator i lažo. Šta se sa crnom ovca obitelj? Jes, da znaš. Meni je stvarno dosta više. Nedavno sam pronašla vizitku neke žene u njegovoj košulji. Na sreću sačuvala sam je. A on kaže da se ta avantura dogodila samo jednom. Možeš misliti. Očajna majka želi posjetiti ženu s kojom ju je muž varao. Ona radi u liječničkoj ordinaciji. Dobar dan, izvolite, kako vam mogu pomoći? Vi ste gospođa Radić, zar ne? Da, ja sam. E pa ja sam gospođa Petrović. I nas dvije bi imale o čemu razgovarati. O čemu pa bi trebalo razgovarati? Pa na primjer o mom suprugu Ivanu. Koliko sam obavještena, vi ga jako dobro poznate. Poznam, da. Da, i vidite, nama treba... Hoćeš mi molim te da ti kažem, gospođa Majna? Odmah, dragi. Čekajte, samo malo da vam kažem o čemu se. Vidite, nama ovo nije ni pravo, vrijeme ni mjesto za takav razgovor. Ja vas molim da izađete iz ordinacije. Ali vi nama morate pomoći. Ja vam ništa nisam ni dužna, ni obavezna. Ja vas molim, izađite iz ordinacije. Ma vi ste o tome trebali razmišljati puno prije nego što ste se upustili. To, prosite, ali to nije moj problem. Ja vas molim, izađite iz ordinacije. To će biti vaš problem. Ne, radi se o mom djetetu, shvatite. Meni je žao, moj problem nije. Ja vas molim, molim vas, izađite iz ordinacije. Ma izići ću ja iz ordinacije, ali tako da znam. Ja sam mislila da ćete nam vi dati alibi gdje je bio moj muž. Meni je žao, to nije moj problem. Ja se ne mislim ugroziti karijeru ni brata zbog toga. Izađite iz ordinacije. Dobro, izađite iz ordinacije. Ali ako bude trebalo, znajte da ćete i vi dobiti sudski poziv zbog svega toga. Pa ja ne mogu vjerovati koja je to glupača.
Ona uopće nama ne želi pomoći. Ja sam htjela biti pristojna i diskretna, iako uopće nisam imala nikakvih razloga takva biti. Ona ne želi, to nju uopće ne zanima, a neće to moći tako proći. Morat ću se poslužiti nekakvim drugim metodama. Ivanova afera ipak nije završila. Šta je ovo? Što radite, vas dvoje ovo? Pa ništa ne radimo, vidjela sam. Ništa ne radite, pa vidjela sam što radite. Majna profesorica se dolazi ispričati. Na, žao mi je, iskreno mi je žao, nisam htjela da se to dogodi. Htjela sam da Maji bude dobro. Ona to nije zaslužila. Zaista sam htjela da joj bude dobro. Lidija dobiva hitan poziv. Maja je nestala. Maja nema doma. Dobro, evo, ne brini, evo, stižem, dolazim. Ajde, bok. Lidija i Ivan Petrović s djecom su iz Velike Gorice preselili u Zagreb. Kći Maja ima problema s prilagodbom u školi i profesoricom iz matematike. Gledajte, vi uopće niste dobar, ni profesor, ni pedagog, a vaši kriteriji su mi krajnje čudni. Njen otac želi to riješiti razgovorom s profesoricom, no nakon svađe profesorica ga optužuje da ju je on isti dan zaključao u školskom podromu. Ivan negira profesoričine optužbe, no ne želi priznati gdje je bio. 100 puta sam ti rekao da sam od jutra do na večer bio s mušterijama. Tek nakon odlaska na policiju, Ivan otkriva svojoj supruzi da je u to vrijeme bio s ljubavnicom. Obična avantura dogodila se samo jedno. Ma fuj, kako si, ma odvratan si. Nakon bezuspješnog posjeta liječničkoj ordinaciji, Lidija opet Ivanu drži predavanje. Smatra da bi javno trebao priznati aferu i tako sve riješiti. To je totalno, znaš da mi je neugodno zbog toga i da ne znam kako to napraviti. Ma jeli, tebi je neugodno zbog toga što gospodične i zbog njenog položaja, jeli? Da, a nije ti neugodno zbog nas, Mi, u kakvom stanju smo sad mi? Znaš da mi je neugodno zbog cijele situacije, znaš da mi je žao. Žao ti je, jeli? Da. Jel ti žao Maje? Da. Što će ona možda pasti razred? I za tvoju informaciju, gospođa Tušek mi je rekla danas, kad me srela, i pitala me onako, kad ćete konačno odseliti, Jel ti to žao, Ili tebi uopće sve jedno? Jel voliš tu svoju Anđelu više nego svoju djecu i mene, Znaš šta, Lidija, već mi je... Totalno sve. Kako sam ga htjela udariti kad mi je rekao da moj sve jedno. Ja sam mislila da ga poznajem, svog supruga. Međutim, sad je meni zbilja sve jedno i želim zaštititi svoju djecu i Maju i Marka po bilo koju cijenu. Što je tebi, čovječe? Ok, šta, trebam otići na policiju i dati adresu tih ljudi? Pa normalno da to trebaš. Ako meni nije neugodno što mi ti varaš, zašto bi tebi bilo neugodno to? Okay, svima priznati, okay, cijelo si. Napravit ću to, ajde, molim te, napravit ću to za ljubav djece. Za ljubav djece. A što sam ja, gdje sam ja u cijeloj toj priči? Pa naravno da si mi i ti važan. Pa daj, možemo srediti stvari, sve će biti u redu, Lidija. Beži, molim te, pusti me, ajde. Ja ne mogu više, moramo svemu razmisliti. Ta moja žena je uvijek takva, uvijek se u sve miješa, a nema pravo na to. Sutra ću otići kod Anđele i jednostavno riješiti cijelu stvar. Lidija se sutradan uputila prema Ivanovoj bravariji. Nada se da je sve uspjela dovesti u red i da čitavu situaciju napokon ima pod kontrolom. No, uskoro će shvatiti da su to puste želje. Što je ovo? Što radite, vas dvoje ovdje? Pa ništa ne radimo, Lidija. Pa ništa ne radite, pa vidjela sam što radite. Jeste li Lidija, mi provodili? Lidija, smiri se, ovo nije ništa. Pa nećete vi nikdo, jeste li mi izgledali s porom? O čem ne radim? Pa neću da stanem. Ne, da stanem. Neću ti ništa objašnjavati, ovo se mi će reći. Lidija, ovo nije ništa. Od kad to traje? Anđela ja sam ti ručak donijela. Anđela je došla tu da se dogovorimo oko onog slučaja. Ti umjesto da pomogneš svom djetetu, evo ti tvoj ručak. Ti se tu zabavljaš s njom. A kako je meni volite briga, je. Zabavljam se došla se dogovoriti oko onog slučaja. Ma dosta mi te je. A daj, smiri se, ovo nije ništa. Ja sam jučer mislila da ima nade za nas. A tebe boli briga. Ne boli me briga, ovo nije ništa. Pa daj, pusti. Stani, Lidija. Lidija. Mislim da Lidija malo pretjeruje. Na kraju krajeva i ona je malo kriva što me našla u Anđelinom zagrljaju. Naš brak je i tako na krhkim nogama. Ivan je mogao riješiti tu situaciju da je htio, ali ne. On zapravo voli tu ženu. I nema mi snage to reći u lice. Kad je Ivan s posla došao kući, nije mogao vjerovati vlastitim očima. Supruga mu je spakirala kofere i stavila ih pred vrata.
šta je ovo? Ova žena je totalno pukla. Mislim, o čem se ovdje radi? Ja sam pukla, Nisam ja ništa pukla, ja sam ti spremila tvoje stvari i molim te sad lijepo da se gubiš odavde. Samo malo, šta je moje stvari rade tu? To su tvoje stvari i hoću da izađeš, da napustiš ovaj stan s mjesta. Nakon 15 godina... Da, pa ti si zaboravio. Misliš, čekaj, malo pretjeruješ. Malo ma si pretjerala. Ma nemoj. Totalno si pretjerala. Ma nemoj, nisam ja jednom ništa ćeš pretjerala. Jednom ćeš vidjeti zbog ovo. Ma nemoj, molim ti iziđi van, ajde. Znaš dobro što se dogodilo. Gledaj, to neću tolerirati. Ne. Ne moraš ti tolerirati, ali da znaš da ti neću platiti ni lipe alimentacije. Pa to se ne bi ni čudilo. Tebe me ništa više ne može začiniti. Znači, nakon 15 godina ovako ćemo se raditi. Da. Samo molim te, ajde, što prije. Ne želim te više vidjeti. Ma, ti si. Ajde, gubi totalno se. Totalno. Ajde, dragi. Da, ajde, nek ti je sa srećom, sa onom tvojom. Uživaj! Bok! Nakon 15 godina, pa ja bih njoj oprostio ovakvu jednu bezazlenu avanturu. Sad smo se razišli, ja uopće ne znam kamo da idem. Lidina odluka je neopoziva. Želi se rastati i 4 dana kasnije odlazi odvjetnici po savjet. Gospođo Barać, molim vas pomozite mi, želim se razvesti. Uh-huh. Vidite, suprug me vara neko vrijeme, to znam. Zanemario je mene i obitelj. Ne želi skrbiti o djeci uopće i ne želi, rekao je, ako se rastanemo, da uopće neće platiti alimentaciju. Gospođo Petrovića, tko je glavni hranitelj u vašoj obitelji? Pa on. Mi smo se preselili ovamo zbog bravarije njegovog pokojnog strica gdje on sad radi. I sad ja sam bez ikakvih prihoda. Molim vas, pomozite mi. U redu, kako bismo dogovorili odvojeno uzdržavanje, zamolit ćemo vašeg supruga da nam ustupi podatke o svojoj imovini i prihodima. Nakon 15 godina braka, ja sam morala ići kod odvjetnika da razgovaram o alimentaciji za svoju djecu, nažalost, umjesto da sam razgovarala sa svojim suprugom. Meni je to zbilja jako teško i mučno. Nakon razgovora s odvjetnikom, očena Lidija vidi da još nešto čeka pred vratima. Susret sa susjedom i Majnom učiteljicom nije mogao doći u gori trenutak. A, s Majom nešto opet nije u redu, jel? Ne, sve je u redu sa Majom. A čemu onda bi vaš suprug je bio na policiji, priznao gdje je bio toga dana. Policija me nazvala i obavijestila da on s time uopće nema nikakve veze, da nije bio na tom mjestu. Znači, draga gospođo, vi nama niste uopće vjerovali da je to istina što smo govorili, da nemamo veze sa tim slučajem, jeli? Da li je vaš suprug ovdje? A što se to vas tiče? Pa zato htjela bi mu pomoći. Vi bi mu htjeli pomoći, gospođo Cvjetković. Da znate da on više ne stanuje ovdje. Stvarno mi je jako da, žao. Da, i vama je jako žao. Da. Na kraju se ispostavilo da me zaključila gospođa Mihaljek, Steljina mama. Otac jednog našeg učenika vidio kako se mota oko podruma u to vrijeme. On nije znao za taj cijeli problem. Tekar ga je sad saznao i sad će dati izjavu. Da, gospođa Mihaljek, znači tako. Nisam očekivala one dvije gospođe da će doći da mi se ispričaju. A Ivan je napokon otišao na policiju i prijavio da je bio toga dana sa onom svojom doktoricom. Da, vi bi se trebali ispričati moje Maji. Vi ne znate koliko je ona propatila zbog svega toga. Znate žao što? Mi je, iskreno mi je žao. Nisam htjela da se to dogodi. Htjela sam da Maji bude dobro u razvoju. Ona to nije zaslužila. Zaista sam htjela da joj bude dobro. Pa vi bi isto tako trebali naučiti lekciju svega toga. Tako da znate. I još nešto. Ona je sad doma. Ja vas lijepo molim da idete sa mnom i da se vi osobno ispričate zbog svega što... Meni je stvarno zaista žao, da. Mislim, možemo ići, idemo. Možemo krenuti. Meni je zaista jako žao što sam nepravedno optužila gospodina Petrovića. To nije bilo u redu od mene i nadam se da nisam uvrijedila njihovu obitelj. Lidija Petrović je već više od 2 mjeseca razdvojena od supruga. Postupak mirenja je propao i brakorazvodna parnica kreće u završni postupak. Danas će bivši supružnici na sudu raspravljati o alimentaciji. Recite, jeste li posljednje vrijeme imali još kakvih kontakata sa vašim suprugom? Ma ne, nisam, tek smo se evo sad sreli. Znači, ništa novo nije rekao, nemate nikakvih novih informacija. Ma slušajte, on svašta priča, ali to je sad uopće nebitno. U redu, onda ćemo vidjeti što će sutra reći, molim vas. Hvala. Bojala sam se da će se sudski postupak odužiti, jer me Ivan molio da mu dam još jednu šansu. Ali ja to više ne želim. On je tu šansu prokockao i nemamo više o čemu razgovarati.
Nakon jednosatne rasprave, Lidin suprug je popustio i prihvatio zahtjev za alimentacijom. Oh, sad mi je lako, gospođo Barać. Vjerujem. A šta misliš, kako je meni? Kako gdje je? Ću ja? Hoću spavati pod mostom ili u kontejneru nekako? Ma daj, o tome si trebao prije razmišljati, znaš? Ajde, Bog. E, znaš, Bog. Stvarno si okrutna. Pa, pa, to je bio tužan dan za mene, a nadam se i za Ivana. Nisam mislila da ćemo ikada doći u ovu situaciju, da se moramo razvesti i naganjati oko alimentacije. Hvala vam još jednom, puno vam hvala. Halo, Marko, ti si? Pa što je bilo? Maje nema doma. Dobro, evo, evo, ne brini, evo, stižem, dolazim. Ajde, Bog, Bog, čujemo se, Bog. Majka je instinktivno krenula prema ranču. Zna da je to jedino mjesto na kojem se Maja osjeća ugodno. Tamo ju je i pronašla. Majo, pa gdje si? Pa brinemo cijelo vrijeme i Marko i ja. Mama, jednostavno sam htjela malo razmisliti i ne želim da ti tata rastanete, bar ne zbog mene. Ma Majo, mi se nećemo rastati zbog tebe, vjeruj mi. To sa tobom nema nikakve veze. Ali znaš, ja s tvojim ocem jednostavno više ne mogu živjeti. Ja njemu više ne vjerujem. A to je nemoguće onda tako, znaš. Mama, želim se ponovo družiti sa Stelom. Želim ići s njom u gimnaziju i ako ne, onda ću se preseliti natrag u Veliku Goricu gdje će mi puno biti bolje i gdje će... Okej, dobro. Pao mi je kamen sa srca kad sam našla Maju na ranču. To je očito mjesto gdje ona najviše uživa i to je sport koji joj trebam sigurno priuštiti. Tako će se najlakše uklopiti u novi ambijent i osjetiti da nekamo pripada. Žao mi je što je tata otišao, ali bar sam se pomirila sa svojim prijateljicama, Anom i Stelom. A ko zna, ako bude sreće, možda se i mama i tata pomire. Nekoliko mjeseci kasnije, majka Lidija i brat Marko s nestrpljenjem čekaju Maju i njezinu najbolju prijateljicu Stelu. Obje su danas završile 8. razred. Evo je. Bog. Hej, hvala. Bog. Kako je bilo? Mama, žao mi je, ali gimnaziju možemo prekrižiti. Lončarica mi jedva jedinica dala trojku. Ma dobro, nema veze. Ma ljutiš se? Ma zašto bih se ljutila? Pa ja znam kakva je profesorica Lončar. Osim toga, ja znam da si ti dala sve najbolje od sebe. Bilo mi je krivo, da sam ostala u staroj školi sigurno bi imala 5 iz matematike, a ovako sumnjam da ću postati neku gimnaziju. Ali opet, ja i Stela ćemo ići u istu školu i bit će nam super. Meni je zaključila dvojku. Ma dobro, što onda? Ne znam, ne usudim se ići doma. A ne boj se, ja ću razgovarati lijepo svojom mamom i ja ću sve objasniti. Nadam se da će dobro raditi. Ne boj se ništa, dušo moja. Šteta da zbog tvrdoglavosti te profesorice Maja propušta priliku upisati neku dobru gimnaziju. Ali što je tu je? Barem je situacija kod nas doma popuštenija. Ivan živi u blizini i može ih posjećivati kad god želi. Nakon strašno teške godine, Lidina se obitelj počela bolje snalaziti u zadanim okolnostima. Marko i Maja su pronašli prijatelje u kvartu koji su ih prihvatili, a Lidija i Ivan su odlučili u prijateljskim odnosima svako krenuti svojim putem. Odlična učenica u prošloj školi. Ma da, je bila je odlična. Ali gledajte, ona se osamila, ne druži se s drugom djecom. Naša tajnica ju je našla kako sjedi na podu i plače. Ma što ste rekli, sjedi i plače? Pa nije mi o tome uopće ništa ne govorila, inače mi sve govorila. Ali da li je kod vas doma sve u redu? Ma sve je u redu, vjerujte mi, nije uopće u tome problem. Problem je u profesorici Lončari što je ne da... priliku da se prilagodi novoj sredini. I ne možete zamisliti kakvim smo šikaniranjima izloženi i mi i Maja od strane profesora i od strane roditelja iz Majinog razreda. Osmi osnovno je vrlo stresan za sve učenike. Oni nastoje dobiti što bolje ocjene kako bi se upisali u željene srednje škole. Ali mislim da postupak roditelja, što su ju Maju preselili k nama u sred 8. razreda osnovne škole, baš nije bilo pametno. Mi ćemo učiniti sve kako bi djetetu omogućili da završi svoje školovanje. Ja sa profesoricom Lončar uopće ne mogu uspostaviti nikakvu komunikaciju, vjerujte mi. Mislim, vi niste ništa krivi u svezi toga, ali hvala vam što ste me uopće zvali da dođem na ovaj informativni razgovor. I vjerujte mi, ja ću sve učiniti da pomognemo Maji, mislim doma, ali morate i vi. Naravno, i ja sam tu i kao škola učinit ćemo sve da se Maja dobro osjeća i da se prilagodi ovoj situaciji. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Doviđenja. Hvala, doviđenja. Jako me brine ova situacija u svezi Maje. Dijete od svog tog stresa jedva da nešto i jede. Muči ju cijela ta situacija i u školi, prijateljice se ne žele igrati s njom, a i ova situacija doma između mene i supruga, to ju jako muči. To mora jednostavno prestati.
Tri dana kasnije, 40-godišnjakinja prati supruga u policijsku postaju, gdje će čuti najnovije rezultate istrage. Gospodine Petrović, nakon rutinskog pregleda smo ustanovili da ste bili snimljeni radarom u blizini škole. Da, dobio sam to pismo i dobio sam sliku i slučajno sam prolazio tom ulicom. Slučajno ne, ali je dokumentirano da ste bili u blizini škole. Dobro, a što je sa onim uzorkom rukopisa i otiscima prstiju? Što se tiče otisaka prstiju, nismo našli ništa sumnjivo. Jesam vam rekao. A rukopis? Laboratorij je zaključio da je poruku pisao ljevak, a vi ste pisali desnom rukom. Zato ću vas zamoliti da ponovo napišite lijevom rukom. Ne, ovo je tekst. Samo ne znam kako ću to napisati lijevom rukom. Napišite sada lijevom rukom ovaj tekst. Moje dijete ima pravo ići u gimnaziju. Točno ovdje. Ivane, ja mislim da bi mi trebali uzeti odvjetnika. Ma kakvog odvjetnika, vidiš da ne mogu pisati lijevom rukom i ostalom nemam nikakve veze sa cijelom ovom situacijom. Ma bit će problema. Neće biti nikakvih problema. Evo, ja sam napisao što sam imao. Ako nemate dodatnih pitanja, to je za danas sve. Hvala vam lijepo. Svako dobro. Također. Doviđenja. Ivan je s velikom mukom napisao traženu rečenicu na papir. Ivane, molim te, sačekaj. Ma što imamo čekati? Daj, zar mi ne bi zbilja mogli uzeti tog odvjetnika? Da, plaćam odvjetnika zato što nisam kriv i zato što nemam veze s ničim. Pa šta je tebi? Dobro, onda mi reci gdje si bio taj dan. Možda ta mušterija može posvjedočiti gdje si bio. Pa bio sam sa mušterijom i to je to. Dobro, bio si. Reci mi s kim si bio da znamo čemu se radi i da nam ta mušterija pomogne. Ajde, molim te, reci mi. Gle, nema više smisla da ti lažem. Da? Već sa razgovorom sa policajcem sam primijetio da su stvari malo počele izmicati kontroli. E sad, ne znam kako Lidi reći istinu. Bio sam sa kod mušterije i poslije toga sam bio sa njegovom ženom. Pa dobro, bio si s njom, razgovarao si o poslu, pili ste kao, što je bilo, što? Ne, bilo nešto drugo. Što je bilo? Što mi hoćeš reći, Ivane? Ivane? Ja ne mogu vjerovati. Reci! Oprosti mi, dogodilo se samo jednom, to je bila obična avantura. Znači, prevarim se, jel? Obična avantura, dogodila se samo jednom. Ma fuj, kako si! Ma odvratan si, me čuješ? Odvratan si! Kako si mogao lagati? I meni, i policiji, i školi, svima si lagao. Pa ti si nas obmanjivao. Pa kako te nije sram? Ma odvratan si, gadiš se. Ma što da ti oprostim nakon 15 godina braka? Fuj! Lidija! Mislila sam da će mi pozliti kad mi je Ivan rekao za tu katastrofu, za tu ženu. Pa još uvijek mi je mučno od same pomisli na to. Ne mogu vjerovati da je takav. Upoznao sam Anđelu kad smo išli postavljati nove brave u njihovu ordinaciju. Poslije toga smo otišli na kavu i jedna stvar je vodila drugoj. Bravar Ivan Petrović priznao je svojoj ženi Lidiji da ju je prevario. Od tada njegova supruga odbija pričati s njim. Daj, molim te, isključio si se, laž da razgovaram. A o čemu da razgovaram? Znaš dobro o čemu da razgovaram, da. Razgovaram o cijeloj ovoj situaciji. Da. A Ivan, pa ja sam ti lijepo rekla, molim te da sačekamo rezultat policijske istrage. A ti si sad još sve zakomplicirao. Do kada čekam rezultat policijske istrage? Pa dobro si Dijete je u pitanju, išao sam razgovarati sa profesorom. Pa dobro si čuo što ova luđakinja tvrdi? Pa izmišljaj, laže. Toga dana vozio se po školu. Ma nemoj, spilja. Da, a otkud Mihaljekici ta ideja da si se ti baš toga dana vozio po školu? Zato što laže. Ma nemoj. Da, utorak uopće nisam prolazio odavlje. Pa dobro, ćeš ti meni reći gdje si ti bio? Oho, sad je počela i tvoja istraga. Ma nemoj. Pa dosta mi je ovih baba ovdje i policije i cijele te priče, sad si ti još počela. Zašto mi ne možeš reći? Pa daj, molim te, reci mi gdje si bio toga dana. Okay. Ivane, pa stani! Ivan izbjegava da mi kaže gdje je bio toga dana u to vrijeme. Čini mi se da mi nešto skriva i da mi laže. Ja još uvijek ne mogu od njega izvući što je to. I u cijeloj toj priči nešto mi je vrlo sumnjivo. Sljedeći dan, 44-godišnjaka peče savjest. Nije sretan jer je svoju ženu ostavio samu u školi, pa se ona morala sama pješice vraćati kući. Došao sam ti se ispričati za ono jučer, mislim, stvarno sam pretjerao. Ma dobro, bolje da se ispričaš nekad nego nikad.
U svih ovih 15 godina nisam imao problema nikakvih sa suprugom, nikada se nismo sukobljavali, ja zapravo nisam nikad ni poklonio cvijeće. Poklonio sam je cvijeće dva puta i to kad su se djeca rodila. Nakon što se ispričao supruzi, Ivan otvara kovertu s kaznom koju je zaradio jureći po gradu. Nije bitno koliko ću platiti, nego je bitno da se moram malo obuzdati, jer od svoje jurnjave ću na kraju ostati bez vozačke dozvole, a znaš da bez vozačke dozvole nema ni posla. Dobro, gdje su te uhvatili? Ma ne znam gdje su me uhvatili, pa znaš da sam po cijelom gradu cijeli dan. Dobro, ajde, idi, molim te u kuponu, malo se sredi. Okej, evo me odmah. Budemo nešto jeli. Pa ja ne mogu vjerovati. On je točno tog utorka snimljen radarom kako se vozi ispred škole. On meni prešućuje. Dakle, izgleda da on ipak ima nekakve veze s tim. Ivane! Ivane, molim te! Daj, dođi, molim te ovamo. Što je pa bilo? Pa jesi ti vidio ove snimke? Ne, nisam ih vidio, vidio sam da su me slikali. Šta, ma da, slikali su te, čovječe, datum, mjesto i vrijeme. Slikali su te oko tog školskog igrališta. Okej, okay, pa šta, moglo se slučajno dogoditi da sam prolazio odranije, to je problem. Ma nemo, slučajno. Pa slučajno, pa znaš da se vozim svim ulicama u gradu i šta sad, možda sam prošao odranije. Jo, Ivane, pa što se to događa? Ja ma ne događa se ništa, sve je okej, okay, vidjet ćeš, sve daj, će biti okej. Okay. Smiri se, Lidija, sve je okej. Okay. Želim se pomiriti sa suprugom i evo nje opet s nečim. Što je ovo? Ja ne vjerujem da mi se ovakve stvari događaju, ovo loš horoskop, što je ovo? Ja moram otići u njegovu radionu i moram vidjeti što se dogodilo točno toga dana u 14.20. Lidija odlazi na tajni zadatak. Odlazi u Ivanovu bravariju, koju je naslijedio nakon nedavne stričeve smrti, zbog koje su se na kraju krajeva i doselili u Zagreb. Ondje pokušava saznati više informacije od Ivanovog zaposlenika. Došla sam te pitati nešto u svezi Ivana, znaš? Njega su snimile policijske kamere da vozi prebrzo oko Majine škole, pa me sad zanima, da li ti znaš gdje je on bio utorak popodne poslije 13 sati? A da, čuo sam, bila je policija ovdje, čuo sam što se dogodilo. Aha, znači bila je policija i ovdje. A reci mi, molim te, pošto on šuti, ne želi mi ništa reći, da li ti znaš s kim je otišao, mislim, s kakvom mušterijom, s kojom, tko je bio s njim? A, otišao je s nekom mušterijom, ne znam, nija točno. A, ne znaš. Oprosti, molim te što sam te prekinula u radu. I idem nešto samo u ured da vidim, vratit ću se, ajde molim. Malo mi je čudno što me šefova žena došla ispitivati. Ne znam. Ne znam zašto. Možda ovdje nešto piše. Aha, evo ga. Utorak, 13 sati. Zadnji termin. Isuse Bože, pa njega su snimili u 14.20, pa znači on imao dovoljno vremena. Ne mogu vjerovati da je on to napravio, ma to ne može biti. Pa nije valjda toliko luta čovjek, Isuse Bože, pa što mu je? Što radi on ili svjesno što radi? Petar očito zna mnogo više nego što mi je rekao. On i Ivan su jako bliski. Zato sam ja otišla i pogledala rokovnik da vidim koliko je posla imao toga dana. I zato ću sad sve saznati. Bračni par Petrović želi se opustiti uz večeru, no i to će im pokvariti nenadani susret. Izvolite pismo za vas, gospodine. Za mene. Da, za vas. Kako pismo? Čekaj da vidim. Daj da vidim šta je. Poštovana, daj. Gospodo Petrović, želimo da se odselite, pronađite neki drugi stan u našem... Obitelj Petrović se nedavno iz Velike Gorice preselila u Zagreb i djeca su im krenula pohađati nove škole. Maja ove godine završava 8. razred, što znači da će ocjene koje dobije na kraju uvelike utjecati na njezin upis u srednju školu. No Maja u novoj školi nije najblistavije počela. Ocjene su joj uglavnom loše, a neke su čak i negativne. Novo nastala situacija jako brine Majinog oca Ivana. Nakon svađe s profesoricom, Majinog oca Ivana posjećuje policija. O, gospodin Petrović? Da, jesam. Možemo ući. Da, izvolite. Naravno da sam se posjećao s gospođom Lončar, ali nisam zaključao podrug. Pa nisam ja jedini roditelj koji ima problema sa njenim ocjenjivanjem. Gledajte, vi uopće niste dobar, ni profesor, ni pedagog, a vaši kriteriji su mi krajnje čudni.
Nemojte se vi meni prijetiti. Ne, ja sam dosta stara da znam dosta sve biološke principe. Ne. Svaki dan radim sa djecom. Nemojte mi se prijetiti. Molim vas, izađite van. Gospodin Petrović mi je zaprijetio da mi neće dopustiti da njegove kćeri dam dvojku. Nakon nastave razgovaraju s menom kao luđak. Sljedećega dana, kad sam išla u podrum po bicikl, naprosto je zatvorio vrata i ugasnio svjetlo. Kako profesoričin mobitel u podrumu nije imao signala, ona je iz podruma oslobođena tek sljedeće jutro. 16 sati bila sam zatvorena u toj mračnom podrumu. A prije toga mi je bacio papirić u glavu sa porukom: moje dijete mora ići u gimnaziju. Tako opasna osoba trebala bi završiti iza rešetaka. Naravno da sam ga prijavila zbog oduzimanja slobode. Mislim da nije bilo u redu to što se Ivan otišao svađati sa Majinom profesoricom zbog njenih ocjena. Ali to da ju je zaključao podrum, to ne mogu vjerovati. Maja je zbog navodnog prijestupa svoga oca isključena iz društvenog života. O njoj su počele kolati razne priče i vicevi. Svi me izbjegavaju, čak su mi zaključili školske WC. U ovoj školi mi je stvarno grozno. Ni prije ovog stata mi nije bilo puno bolje, ali sad je stvarno nepodnošljivo. Maja više uopće ne želi ići u školu. Ja ne znam što da radim. Ivan će morati poduzeti neke mjere, jer će dijete imati ozbiljne posljedice i traume. Ja ne znam kako ćemo to riješiti. Dva dana kasnije, Maja Petrović ponovno ima problema u školi, dolazi kući i odmah se zatvara u kupaonicu. Njezina majka Lidija i brat Marko su zabrinuti i pokušavaju utješiti izbezumljenu tinejdžericu. Majo! Majo, što je bilo? Majo! Vidi šta su mi napravili glupi dečki, cijeli su mi danas vesu zalili kakao. Ajoj! To mi je najdraža vesa, ne mogu vjerovati da su to napravili, koje budale. Joj, zašto su to napravili, ha? Zašto? Iz istog razloga zašto me svaki dan maltretiraju zbog tati njegove gluposti šta radi. Pa dobro, ja ću to srediti. Niko se nije danas htio sa mnom družiti na tjelesnom, svako je svoju ekipu imao, jedino sam ja ostala sama. Ne želim više ići u tu školu, žao mi je. Pa čekaj, molim te, sve ćemo to srediti, ne možemo sad mijenjati školu. Pa ti znaš da tvoj tata to sigurno nije napravio, Mario. Čekaj, kako ti možeš biti to sigurno? Pa mogu. Dobro znaš kako je tata. Mogu, znam kako je tvoj tata nagao, ali to glupo sigurno nije napravio. Mislim da bi stari mogao biti taj. Uopće me ne bi čuvalo da se dokaže da on zaključio tu propu. Mislim, kako on kući pljuje po njoj, fakat ti ne može smisliti. Sljedeći dan, Ivan odlučuje ponovno pokušati razgovarati s Majinom profesoricom, no čim ga je vidjela, postala izbezumljena i ljuta. Ma, ostavite ne, bicikl na miru. Ne, želim samo razgovarati, dajte da razgovaramo, pa u pitanju je moja kćer. Nije u pitanju samo podrum, pa i drugi roditelji se žale na vaše ocjenjivanje. Pa dobro, znate što hoćete? Pa želim razgovarati s vama, pa znate što se događa s mojim djetetom? Prije dva dana su je zaključali u kupaonicu. Jučer su je zalili kakao. Niko od vas i vaših kolega nije učinio apsolutno ništa da to prestane. To je dijete u osjetljivoj dobi koje je promijenilo sredinu. Nasilje čisto nad djetetom, ocjene i još me optužujete da vas zaključavamo u podrum. Pa ja s tim nemam nikakve veze. Vi ste sami za to krivi. Izmišljate i lažete. Ma molim vas, hoćete mi pomoći, ponovno me napada. Ništa se ne događa, želim razgovarati s profesoricom Lončar i to je sve. Ma dajte, nemojte gospodine Petrović. Ovako me niko nije maltretirao. Idite, ostavite me na miru, bit će još gori problema. Idem, da, naravno da će biti problema i još ćemo se vidjeti i razgovarati. Maja može biti sretna da će dobiti dvojku, pozitivnu. I tu sam popustila. Žao mi je, ali smatram da učenici moraju zaslužiti svoje ocjene. Dan nakon ispada pred školom, Lidija odvodi kćer na farmu konja, gdje Maja i njezine prijateljice uče jahati. No Stelina majka nije više oduševljena Stelinim i Majinim prijateljstvom. Ajde, bok mama. Ajde, bok. O, dobar dan, gospođo Mihalje, kako ste? Gospođo Petrović, imam vam nešto za reći. Da. Moja Stela i vaša Maja se više ne mogu družiti. Kako molim? Ne želim da više uopće dolazite ovdje jahati. Ma zašto to? Zašto ne bi smjeli dolaziti? Odmah sam znala da vaša Maja nije dobro društvo za moju Stelu. Ma nemojte, zašto moja Maja ne bi bila više dovoljno dobra za vašu Stelu? Nakon onoga što je vaš suprug napravio, to je sramota.
Ne želim se više družiti s vašom obitelji. Moje dijete se neće družiti s nasilnicima. Nasilnicima? Ma što vi to govorite? Kakvi smo mi nasilnici? Pa mi smo sasvim obični ljudi. Što vam je? Sam Bog zna da je vaš suprug sve samo ne nevin. Još jučer mi je gospođa Tušek ispričala što se dogodilo pred školom, što je napravio. Ta gospođa Mihaljek je jedna obična, arogantna g***a. I to novopečena bogatašica vjerna žaljina, koja bira društvo za svoju kćer. Ona je zbilja odvratna. To su bili moje najbolje prijateljice, sad se ni oni više ne žele družiti sa mnom. Želim se vratiti u Veliku Goricu gdje su moji najbolji prijatelji bolji nego ovi kreteni. Dok Maja i Lidija odlaze s ranča, Ivan je na ispitivanju u policiji. Čak i ovdje, Ivan žestoko poriče da je zaključao profesoricu u podrum. Gospodine Petrović, vas se tereti za kazneno djelo protupravnog oduzimanja slobode. Je li vam to jasno? Kao dokaz, imamo poruku. Zato vas molim da mi date udarak vašeg rukopisa radi grafološke analize. Nema problema, vrlo rado ću to napraviti. Dovolite papir. Tretiraju me kao nekakvog kriminalca. Pa od svih ovih situacija koje mi se događaju, najzadnja na pameti mi je bila ta babetina. Ujedno će nam trebati otisci vaših prstiju. Otisci mojih prstiju? Pa za što? Gospodine Petrović, mi ovdje vršimo analizu dokaza. Zato vas molim da surađujete. Ukoliko otisci prstiju na papiru ne budu vaši, to bi vas moglo osloboditi sumnje. Ok, ako će to pomoći, idemo i to napraviti. Idemo u drugu prostoriju napraviti to. Može. Tužiteljstvo je pokrenulo istragu protiv gospodina Petrovića, no bez obzira na sve, ako je zaista nevin kao što tvrdi, materijalni dokazi bi mogli ići u prilog. Situacija u kojoj se Ivan nalazi vrlo je teška, ali ono što mu najteže pada je nepovjerenje njegove vlastite djece. Mislio sam da će ti ova promjena sredine doći dobro, da ćeš upoznat novu ekipu, da će biti sve ok. Mislim, nisam očekivao da će ovo ovako ispasti. E, Majo, gdje je ona knjiga koju sam jučer čitao? Tu ti na stolu. Marko, da? A kako je tebi u školi? Užasno. Zašto? Zato što su ovdje svi nabrijani. Gorica je ekipa bila puno normalna. Teški iz mog razloga su totalno arogantni. Umišljeni su i stalno me zezaju da smo seljačani. Majo, gledaj. I ako ne upadneš u gimnaziju, nije kraj svijeta. Upisat ćeš se u neku drugu školu, popravit ćeš ocjene i onda ćemo naći nekakav način da se upišeš u neku drugu školu i sve će biti u redu. A ne znam, možda moji profesori stvarno imaju pravo. Možda jednostavno sam došla iz provincijske škole i nisam spremna za gimnaziju. Nemoj uopće spominjati provinciju. Gorica je grad kao i Zagreb i nema tu nikakve provincijske razlike. Vidjet ćeš da će sve biti u redu. Smiri se, molim te, sve će biti okej. Okay. Ovo je grozno. Čisti snobizam. Najgora stvar je što to sve uništava samopouzdanje moje djeci. Dva dana kasnije, isključenu obitelj, profesorica i dvije zabrinute majke pozivaju na razgovor u školu. Mi smo došli ovamo kako bi zaštitili profesoricu Lončar da je ponovno ne bi nešto napravili. A, ona te zahvaljuje. Pa, baš krasno. I baš ste se vas dvije našli kao dežurne dušebrižnice da zaštitite gospođu Lončar. E pa, drage moje, ja vas uvjeravam da moj suprug i ja nismo nikakvi agresivni ljudi. Tako što? Da. Jako dobro, da. Ja znam kako ste vi agresivni. Ma gospođo Mihaljek, molim vas, poštedite nas vaših komentara. Žao mi je što sam u ovo morala uplesti i druge dvije majke, ali netko mi je morao pomoći obuzdati gospodina Petrovića. Posljednji put vam kažem, gospođu Lončar nisam zaključao u podrum. I o tome više ne želim raspravljati. I još nešto, ako je moj suprug kriv, on će zato snositi konsekvence. Ja sam ga vidjela. Ma vi ste, ma gospođo Lončar, osim toga, to je bullying. Vi ste dozvolili da nad mojim djetetom rade, da ga maltretiraju, da ga zlostavljaju. Pa mi bismo vas zbog toga mogli tužiti. Je li vama to jasno? Uopće. Krivi zbog toga. Ma nemojte, idemo. Ne. Ajde, idemo, Ivane, nemamo. Ja sam vas vidjela. Ma gdje ste me vidjeli? Tog utorka sam vas vidjela kako ste projurili oko škole. U utorak nisam... Što se vidjela tko vam je dao vozačku dozvolu. U utorak nisam bio ni u blizini. Ma da. U ponedjeljak je bio razgovor sa gospođom Lončar, ne izmišljajte, laže. Ma si vidjela sam vas, nisam sanjala. Vi sebe nazivate civiliziranim građanima. Ma idem, ajde. Obične trajčave koje žive tuži života. Ajde, idem, dobro, dobro. Doženja. Ajde, doviđenja. Boja. Koja katastrofa, pa jesi ti to čuo? Ti to zovu životu u metropoli, ha? Ne, ma to je skup ludih žena. Ma susjedstvu
više niste poželjni, pa što je? Kakve su ovo gluposti? Znaš šta, meni je tebe već dosta. Otkud vam pravo da to pišete? Ovo je, maltretiraš nas na sve moguće načine. Pa daj, u čem je problem? Pa nije problem u ničemu, mi jednostavno ne možemo dozvoliti da kriminalci žive u našoj zgradi. Kriminalci? Da, ja sam kriminalac koji vas dvije. Ma tko vas uopće pira? Po čemu vi to govorite? Primitivke, jezne i snobovi i ne znam šta vam je, vježnice, pa ne, derat ću se, zašto se ne bi derao, pa ne, niste nam vi kupili stan pa da možete određivati gdje ćemo i kako živjeti. Mi moramo misliti na našu djecu, na nikoga drugoga. Pa je, na vašu djecu, ne morate misliti na tuđu djecu i druge obitelji kako živjeti. Samo ste se opomeli na nas. Ajde, Ivare, neću. Ovo ću iskoristiti na policiji, zabranit ću vam pristup. Samo dajte, slobodno. Da, vidjet ćete vi ovo. Vjerojatno je i tuče, sigurno. Ne mogu vjerovati što se ovo događa, kao da se čitav svijet okrenuo na opačke, pa živjeli smo tako normalno u Gorici, nismo nikad imali nikakvih problema sa susjedima, vrata nismo zaključavali, ovo ovdje je totalno ludilo, kao da su svi pukli, ja ne znam što i kako dalje. Ivane, gledaj, meni je sad stvarno dosta sve tog cirkusa, moramo razjasniti neke stvari. Što imamo razjašnjavati? Vidi, ja sam bila u Bravariji. Bila si u Bravariji? Da, i vidjela sam tvoj rokovnik. I moj rokovnik si gledala. Da, i tamo piše da ti nisi imao nikakav sastanak u 14 sati sa nikakvom mušterijom. Čekaj, počela si me i špionirati. Ma nisam te počela špionirati. Osim toga, razgovarala sam i s Petrom, a čini mi se da i on nešto mulja. Da. Šta, nije dosta ovog svega što se događa, nego sad imamo i mi problem nekakav, jel? Da. 100 puta sam ti rekao da sam od jutra do na večer bio s mušterijama. Pa nisi... Prestani! I nemoj me više lagati, praviti budalu od mene! Lidija, stani! Ma, šta je ovo, ljudi dragi? Ma, ne mogu više ove stvari podnositi, mislim, dosta. Bila sam sretna kad smo došli ovamo. Mislila sam, novi ambijent, novi ljudi i Ivan je konačno sam svoj šef. Ali ovi ljudi se čudno ponašaju prema nama i ne znam da li da ih krivim kad se Ivan čudno ponaša. Idile očito kratko traju. Kako bi napokon dobila cjelokupnu sliku, Lidija odlazi na privatnu adresu profesorici iz osnovne škole i želi s njom razgovarati. O, gospođa Petar, što vi radite ovdje? Pa, htjela sam malo razgovarati s vama ako ikako moguće. Pa dobro, nemam baš puno vremena i ne volim kad me roditelji od mojih učenika maltretiraju, ali već kad ste ovdje i to bez supruga, što mi imate reći, što želite reći? Pa znate što, htjela sam vas pitati, da li ste vi zbilja vidjeli moga supruga da vas je zaključao u podrum? Joj, gospođa Petrović, nema sumnje da me je zatvorio jer mi je prijetio dan ranije. Dobro, ali... A i ta ceduljica koja me je bacio na glavu, to je isto kao da sam ga vidjela jer mi je rekao to isto dan prije. Meni je zbilja važno da li ste vi njega osobno vidjeli da vas je on zaključao u podrum. Mislim, i zbog te ceduljice, i zbog svega. Molim vas, recite mi, da li ste ga zbilja vi vidjeli vlastitim očima? O, moj Bože, gospođo Petrović, najbolje bi bilo da on prizna gdje je bio. Da riješimo tu glupost i da konačno krenemo dalje. Ovo je očiti primjer isfrustrirane profesorice koja je sve to izmislila i uopće nije vidjela moga supruga. I to nije točno. Ivan odlučuje Lidiji priznati istinu. Nije više smisla da ti lažem. Da? Marko ima sve više problema u školi. Samo zato što sam iz Gorice ponaša se prema meni kao da sam glup. I to je razlog za tučnjavu. Molim, ti mi se javiš. Pa ti zaključi majinu učiteljicu podrobnju, jel se to već zaboravio? Lidija posjećuje Ivanovu prijateljicu. Vi ste gospođa Radić, zar ne? Da, ja sam. E pa ja sam gospođa Petrović. I nas dvije bi imale po čemu razgovarati. Lidija i Ivan Petrović sa sinom Markom i čeri Majom preselili su iz Velike Gorice u Zagreb. Maja pohađa 8. razred i ima problema s prilagodbom i profesoricom iz matematike. Mislim, ne mogu ja dati nešto što ona nije zaslužila ili ocjenu sažaljenja ili veću ocjenu da bi se upisala u gimnaziju. Njen otac u dobroj namjeri odlazi u školu na razgovor s profesoricom, no dolazi do svađe, te dan nakon toga profesorica optuživana da ju je zaključao u podrum. On to opovrgava, ali ne želi ni reći gdje je bio u to vrijeme. Dobro, ćeš ti meni reći gdje si ti bio? Oho, sad je počela i tvoja istraga. Ma nemoj. Maju u školi sve više počinju izbjegavati i kolege i prijateljice, a njen otac dobiva poziv na policiju. Gospodine Petrović, vas se tereti za kazneno djelo protupravnog oduzimanja slobode. Je li vam to jasno? Na putu prema kući, Lidija prima poziv od školskog psihologa.
zabrinuta je za njezinu kćer Maju i moli ju da sutra dođe na razgovor u njezin ured. Ja sam se našla zaista u neizglednoj situaciji. Problem je u tome što su se do sada već dvije nasljednice požalile na vašu kćer. Dvije? Da. Nažalost, ja sam primijetila da se s Majom nešto čudno događa. Ali koliko vidim, ona je bila odlična.